Budući da se već duže vrijeme u javnosti iznose poluistine te neutemeljene optužbe na račun monsignora Đure Hranića, đakovačko-osječkog nadbiskupa metropolita, o njegovom navodnom zataškavanju seksualnog nasilja administranticama u župi Marije Pomoćnice Hršana u Sotinu, te o navodnom procesu koji se zbog toga u kongregaciji za biskupe vodi protiv njega. Svjesni smo sve ozbiljnosti i dubine ozljeda i rana koje nastaju zlostavljanjem i dodatno pogrešnim ponašanjem nas koji smo pozvani reagirati, zaustaviti i spriječiti daljnje nasilje, ublažiti rane žrtava, iskazati im blizinu i suosjećanje, te sankcionirati počinitelja. Crkva je svakako i svatko od nas crkvenih ljudi, pa tako i ja, želimo se suočiti sa svakim zlodjelom i slabošću u svojim redovima. Naime, crkva je po svome poslanju i po svojoj naravi svjedok evanđelja, radosne i osloboditeljske vijesti Isusa Krista. I zato kad je u pitanju nasilje nad maloljetnicima, u crkvi danas više nema mjesta toleranciji i ne smije biti. Svaki put, nakon što sam bio upoznat s određenim optužujućim navodima, učinio sam sve što je bilo moguće i potrebno. Pa tako i kad sam primio prijavu na račun bivšega, a sada već i pokojnoga župnika u Sotinu. Sastavio sam odmah zapisnik s majkom, koja je u pratnji jedne svoje kolegice došla 25. listopada 2016. prijaviti nasilje nad svojom tada već punoljetnom kćerkom, ali koja je prema majčinoj prijavi bila žrtvom u vrijeme kad je bila maloljetna. Potaknuo sam ih da odmah one prijave državnom odvjetništvu, još jednom ono što su prijavile meni. Rekle su da one to ne žele, da ne traže niti od mene nikakav sudski postupak protiv župnika, nego da od mene traže da ja odmah udaljim župnika iz njihove sredine, da ga one više ne moraju gledati na oltaru. Župnik mi je u razgovoru, to je bilo 15. studenoga 2016. dao puno više i puno detaljnijih informacija od majke navodne žrtve. K tome prema majci, kćerkina je psihička bolest bila posljedica župnikova ponašanja, a prema župniku majka je od njega tražila pomoć i molila da on kao župnik razgovara s kćerkom kod koje je već bila prisutna bolest koja se dodatno s godinama razvijala.